Srbiju od ulaska u prvi polufinale na meč protiv Češke, koja ako nema Berdiha neće se moći suprotstaviti ovakvoj reprezentaciji. To je treći as na ovu stranu sa ovakvim servisom, ali nije ga upotrebljavao previše. Nemojte ga kritizirati, jer nije zaslužio. Sve je dao, nije išlo. Drugi igrač Cvijeta je znao reagirati u pravim trenucima, iako je i on pokazivao puno nervoze, iako je i on griješio, ali Čilić će kad tad proigrati, kad tad dobiti. Sada je to bilo sa tom igrom vrlo teško. I to je game set match. I to je pobjeda Srbije. Ovaj meč u najavama, u razmišljanjima o sudaru između Hrvatske i Srbije je bio meč u kojem se trebalo tražiti zapravo rješenje. Đoković je došao čestitati cijeloj našoj reprezentaciji i mislim da je zaslužio pljesak za svoj nastup u Splitu. Imaju se pravo veseliti, ovo je veliki uspjeh srpske reprezentacije, ulazak u polufinale, a mi smo bili u četvrtfinalu, borili smo se u situaciji u kojoj se naša reprezentacija našla sa više bolesnih nego zdravih i objektivno sa Marinom, koji nije bio u takvoj formi kakva se tražila za ovako zahtjevan dvoboj. Dakle, sve zajedno, borbenost i korektnost sa obiju strana i jedan dvoboj u kojem smo u ovom meču vidjeli i jako dobar tenis u nekim dijelovima susreta, naznaku koliko mogu jedan i drugi, i vjerujem, sasvim siguran sam da će Čilić vrlo brzo pronaći svoju igru i zašto ne, možda na US Openu ponovo napraviti veliki rezultat. On to može, trenutno se nalazi u jednoj krizi i ta kriza je malo, nažalost, predugo trajala i za ovaj Davis Cup. Ali sve u svemu, Hrvatska je u četvrtfinalu Davis Cupa završila ovogodišnju sezonu. Idemo dalje, u sljedeću godinu čekat ćemo ždrijeb, nadati se da je netko malo dohvatljiviji u tom ždrijebu, i još jedan put čestitati na uspjehu i na svemu onome što su dali.